Prvo poglavlje u romanu Beskućnik se zove Pohovani kaktus. Evo, otac je rekao da šta ti radiš od tih recepata silnih koji si donio iz Amerike, ti ćeš jedno pohovat kaktusa. Tako, zezao me. I tako dalje. Tako da nisam ja svjesno, moram ti priznat da nisam svjesno o tim stvarima. Ja mislim, generalno, ako ti ideš u nešto u književnosti svjesno da kažeš ovo će biti smiješno, ovo će biti impresivno, ovo će biti tužno, ne će biti smiješno, ne će biti impresivno, ne će biti tužno, nek će biti pokušaj da se bude takav. A od koga si učio rečenicu? Zašto ovo pitam? Rečenica Namika Kabile potpuno čista. Od Andrića. Od Andrića. Pa da. Pa mislim, kad kaže, Andrić je jedan, puno je drugi tu i sve. Mislim, ovo je potpuno subjektivno, potpuno lično, potpuno intimno. Andrić je za mene monah književnosti, ne samo za mene. Kao čovjek i kao mnogo i kao zemljak i kao erudita i ne znam, za mene idol i obožavam ga i njegova, danas smo pričali o tome, njegova sposobnost da komunicira sa običnim čovjekom. Andrić može uzeti prokletu obilu, može portir u preduzeću i može akademik profesor književnosti da čita i da i obojica da razumiju tu knjigu na drugačiji način, ali mogu da je razumiju. Znači, ne treba ti predznanje da bi čitao Andrića. To je nešto što je veliko postignuće za mene. Što je Gogol rekao, izrasti do jednostavnosti. Nije to lako. I Andrić je, to je neki, ako za mene, ja ga malo mistificiram i svjesno ga mistificiram, ali stojim iza toga i mislim da je to nešto što je neprevaziđeno na ovom jeziku.